Kako vrednovati i ocijeniti učenike razredne nastave tijekom nastave na daljinu? Prema uputama našeg ministarstva naglašeno je da učenike razredne nastave ne treba usmeno provjeravati. Međutim, ja ću vam u ovom videu pokazati kako ipak neke od ishoda možete vrednovati na osnovi učenikovog usmenog izražavanja. Interakcija je moguća putem interaktivne ploče Padlet. Dostupna je na internetskoj adresi padlet.com. Nakon jednostavne registracije otvarate nadzornu ploču na Padletu, a unutar nadzorne ploče i novu interaktivnu ploču. Moja interaktivna ploča zove se Pokaži što znaš. U kratkom opisu piše da je u pitanju vrednovanje na daljinu. Izabrala sam sučelje u kojem su sadržaji prikazani u stupcima, dakle svaki stupac predstavlja jedan predmet. Pogledajmo kako je organiziran hrvatski jezik. Naravno, vi možete izabrati i bilo koji drugi izgled sučelja, ne mora biti u stupcima. Ono što je bitno, da prilikom kreiranja ploče i sadržaja koje stavljate gore, učenicima da stavite jasne i precizne, konkretne upute što želite da učenici naprave i na koji način ćete to vrednovati. Hrvatski jezik, prvi post je uputa za rad, dakle ovdje je jedna tekstualna uputa u kojoj piše da treba izabrati dvije pjesmice, naučiti ih tečno i izraženo čitati, spremni za snimanje će biti kada prestanu zamuckivati. Zatim je kratak opis kako će snimiti taj post i dodala sam također stavku na koji način učenici mogu komentirati ispod svake snimke, dakle je li čitanje bilo jasno, razumljivo, glasno, tečno, i također mogu svaku snimku nagraditi ocjenom do 5. Ispod svakog posta nalazi se prikaz ocjena i nalazi se prostor u koji se upisuju komentari. Pogledajmo kako to zvuči kada učenik pošalje svoj uradak. Noj, pojele su čudne ptice, najbrže su trkačice, no nikad se ne sjete da ptice zapravo lete. Evo ga, ja ću ovdje sad prekinuti. Dakle, učenici su čitali dvije pjesmice, nakon toga ja sam imala mogućnost dodijeliti ocjenu. Dijete sam nagradila za ovo čitanje peticom. I dodala sam komentar u skladu sa ishodom koji je trebao usvojiti. Dakle, odlično si pročitao pjesmice, glasno uz naglašavanje dijelova pjesme. Bravo! Evo, na ovaj način isto tako i učenici mogu komentirati u ovaj prostor. Komentari će svi biti vidljivi svima, i moj komentar i komentari drugih učenika, i ne postoji mogućnost skrivenog komentiranja. I isto tako ocjena. Ova moja ocjena se može promijeniti ukoliko će drugi učenici ocjenjivati i njihove ocjene će biti niže, na primjer, od moje ocjene. Ono što je možda nedostatak je to što zapravo učenik će dobiti jednu prosječnu ocjenu, a možda neće biti siguran koju sam ja brojčanu ocjenu dodijelila. Međutim, ovo se vrlo jednostavno može riješiti tako da promijenite opciju u rating zvjezdicama, pa onda to nekako malo ipak blaže djeluje. Na koji način učenik može snimiti audio post u kojem će odraditi određeni zadatak? Dakle, možemo provjeriti čitanje, pričanje, prepričavanje, monolog, dijalog, sve što zapravo ulazi u usmeno izražavanje. Učenik će isto raditi što i ja. Dakle, potpuno identičan je način. Na znak plusa otvara se novi post, u njega će napisati recimo svoje ime i nakon toga pristupa snimanju. Snimanje se nalazi kod ove tri točkice, kad kliknemo na njih, spuštamo se među svim ovim opcijama koje se nude, spuštamo se na voice, zanima nas glas. Kada ovo kliknemo, otvara se prozor koji nam daje osnovne upute. 15 minuta može se snimiti
nekog teksta, odnosno govora. Premda ja imam i duljih snimki, ne od učenika, nego svojih snimki, i objavljivale su se u punom trajanju. Klikom na mikrofon, u ovom trenu počinje snimanje. Dakle, učenik ovdje izgovara svoj tekst, u nekom momentu može pauzirati, dakle sad smo pod pauzom. U ovom trenu možemo sejvati i završiti ili možemo nastaviti snimati. Znači, ponovnim klikom nastavljamo snimanje, kada smo gotovi, završavamo. Nakon toga moramo kliknuti playback i save. Playback možete i ne morate preslušati. Dobro ga je preslušati da čujemo kako smo se snimili i jesmo li zadovoljni tom snimkom. To možemo ovdje. U ovom trenu počinje snimanje. Recimo da smo zadovoljni. Ovdje možemo dodijeliti i naslov, ali ne trebamo. I nakon toga save. Kada se audio snimka učita, kliknemo negdje bilo gdje izvan prostora i moj post je objavljen. Ovdje ga ja sad mogu preslušati. U ovom trenu počinje snimanje. Mogu mu dodijeliti ocjenu i mogu ga komentirati. Da vidimo što još možemo, osim audio snimke koja se može koristiti i u glazbenoj kulturi u krajnjem slučaju. Dakle, učenici mogu snimiti nešto što su naučili pjevati ili recimo odraditi neku ritamsku vježbu uz neku melodiju itd. Isto tako možemo provjeravati sve oblike pisanog izražavanja. Konkretno, evo, pisani sastavak. Dakle, učenici dobe uputu. Ovo je jedan sastavak iz trećeg razreda koji sam ja ovdje zalijepila i koji sam na kraju, evo, nema ocjenu, ali sam ovdje se osvrnula na ishode i zapravo napisala učeniku na koji način sam ja procijenila njegov rad. Dakle, glavni dio sastavka je razrađen, rečenice su jasne, ali nedostaje završetak. I eto, jedna greška u tekstu koja se potkrala autoru ovog teksta. Dakle, umjesto se voze sa letećim motorima, treba pisati se voze letećim, u pitanju su motori. Učenici, naročito u trećem i četvrtom razredu, već su prilično vješti i lako barataju Wordom, pa mogu u Wordu napisati određeni rad, evo konkretno akrostih o Vukovaru. Ja ga mogu ovako u proširenom izgledu otvoriti, pogledati i nakon toga mogu mu dodijeliti ocjenu ili svoj komentar. Evo, krenut ćemo na likovnu kulturu. Što se još može? Padlet ima zaista jedan vrlo zgodan i prilično bogat niz alata kojima se možemo koristiti. Pa tako, recimo, uputu za rad, osim što ja mogu snimiti audio uputu, mogu snimiti i uputu za rad u kojoj će se snimati moj ekran. Konkretno, evo, ovdje je snimljena uz pomoć Padleta jedna uputa. Evo, ja ću je pokrenut. Evo, dragi moji, ja vas sve lijepo pozdravljam ponovno. Danas nam je petak. Evo, ja ću sad ovdje zaustaviti da ne slušamo cijelu tu uputu. Dakle, ovdje je snimljeno i prezentacija i što sve zapravo trebaju napraviti na kraju kao zadatak u likovnoj kulturi. Evo, vidljivo je da video traje 16, gotovo 17 minuta. Nakon što su to odgledali, učenicima sam još dala upute za komentiranje i ocjene i nakon toga su podizali svoje radove. Zašto upute za komentare i za ocjene? Evo, ovo se može i u proširenom obliku pogledati. Ja sam učiteljica u prvom razredu, pa sam, evo, kratko im napisala na koji način komentiraju. Komentiraj ono što je dobro, biraj riječi, nemoj nikoga uvrijediti, predloži kako nešto popraviti ili poboljšati. I evo jedna tablica kojom se možemo koristiti da bismo znali dodijeliti ocjenu. Vi naravno možete napraviti bilo kakvu svoju procjenu
odnosno tablicu procjene za učenike. Učenici vrlo jednostavno fotografiju svojeg rada podignu na post i nakon toga opet je moguće brojčana ocjena, a moguće je i komentiranje. I komentiranje je opet omogućeno svima, svakom učeniku, dakle mogu dodati komentar u skladu sa usvojenošću ishoda. Konkretno, evo, prekrasan rad, bravo, rad je bogat teksturama, vrlo zanimljiv smještaj u prostoru. Također s učenicima možemo provoditi razno razne zadatke u obliku projekata ili istraživanja. I ono što učenici odrade, također mogu ili fotografirati ili će možda odraditi u nekom drugom web alatu i bez problema vam mogu podići rezultat tog svojeg rada, istraživanja ili projekta na kojem je radio. Znači, ovdje je u pitanju jedan fotokolaž i jedan opis u kojem su se učenici trebali u slobodnoj formi predstaviti učenicima druge škole, jer smo radili projekt zajednički dvije škole na jednoj Padlet ploči. Matematika. Evo, može se dati uputa, riješi zadatke prema dobivenoj uputi, na primjer 1.4. Fotografiraj stranicu u bilježnici i postavi u novi post klikom na strelicu dolje lijevo, zamoli roditelje za pomoć ako nisi siguran kako objaviti post. I kako sad možemo objaviti post? Ako sam ja učenica, imam fotografiju svoje stranice bilježnice u kojoj sam trebala nešto napisati itd. Odlazim na ovu strelicu, na upload, izabirem sa svojeg desktopa, pronalazim tu stranicu kao fotografiju, kliknem na nju, ona će se učitati i nakon toga kliknem negdje izvan. Post je objavljen, ja mogu kao učiteljica sada taj post proširiti i vidjeti da je učenik prepisao, napisao što je trebalo, da je napravio zadatke sa uspoređivanjem i da je zapravo sve to, evo, točno ili ne znam, uredno i napravljeno. Također mogu se ovdje osvrnuti ocjenom. Ono što je jako zgodna opcija je da pod share možemo cijelu ovu ploču pohraniti kao PDF. Ovdje birate kako želite da izgleda, evo ja ću uzeti ovu opciju Letter, Publish PDF, kroz nekih 10 sekundi otvorit će mi se, odnosno stvorit će se PDF verzija ove moje Padlet ploče i sve što ja na toj Padlet ploči sam imala vezano je za vrednovanje, mogu trajno sačuvati u obliku PDF-a. Tako da evo, to izgleda ovako. Evo, i to bi bilo to.